Dobar večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik. Ovo su neke od naših večerašnjih tema. Božo Ljubić uputio pismo američkim i evropskim dužnosnicima, upozorio na mogući sirijski i ciparski scenarij, pozvao na federalistički koncept uređenja BiH. Nakon što je Džaferović rekao kako je armija bila časna vojska koja nije ostavljala grobnice, naša Marlena Knezović donosi svjedočanstva onih koji su bili zatočeni u logorima armije. Osnažene žene za snažnu zajednicu naziv je konferencije koja je danas održana u Kiseljaku. Crvena jabuka otvara advent u Mostaru za novu godinu Indira. Svetograd Mostar košta će 0 konvertibilnih maraka. Bili smo na treningu Goška koji se bori za jesensku titulu. Predsjednik glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora Božo Ljubić uputio je pismo američkim i europskim dužnosnicima u kojem iznosi viđenje uzroka krize u BiH i predlaže rješenje za njezino prevladavanje. Sukob unitarističkih i separatističkih snaga može izazvati sirizaciju Bosne i Hercegovine, upozorava Ljubić u pismu, naglašavajući kako je rješenje za očuvanje BiH srednji put koji zagovaraju Hrvati, odnosno federalistički koncept i konsocijacijska demokracija. Sve dosadašnje reforme ustroja Bosne i Hercegovine propale su jer nije uvažavano temeljno načelo održivosti, poručuje predsjednik glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora Božo Ljubić. To je načelo konstitutivnosti i ravnopravnosti tri naroda u Bosni i Hercegovini. Rekao bih da, nažalost, toga nisu svjesni, ja bih rekao, u prvom redu naši domaći partneri u Bosni i Hercegovini ili to pak ne smatraju bitnim, pa čak i neki izvana. Dakle, stoga sam smatrao da sam obvezan ukazati na razloge tih neuspjeha. Složio se s konstatacijom kako je u BiH na dijelu najteža kriza od Daytona, a za takvo stanje optužuje separatističke s jedne i unitarističke politike s druge strane. Na sceni su već duže vrijeme u Bosni i Hercegovini dva, rekao bih, ekstremna u suštini hegemonijska projekta, s jedne strane unitaristički projekt sa strane političkog Sarajeva, s druge strane separatistički sa strane Banja Luke. Dakle, ovi projekti blokiraju državu Bosnu i Hercegovini, pa i u pozadini ovih razgovora negativno utječu na ove razgovore oko izmjena izbornog zakona. Ovi projekti bi u konačnici, u svom, da tako kažem, najgorem slučaju mogli dovesti do ciprizacije ili čak sirizacije Bosne i Hercegovine, što sam ja istakao i u ovom svom pismu. A poznato je vašim gledateljima što je se zbilo sa Ciprom, što se dešavalo i dešava u Siriji. Ističe kako je jedino rješenje za Bosnu i Hercegovinu takozvani srednji put koji zagovaraju Hrvati. Federalistički koncept, koncept legitimnog političkog predstavljanja tri konstitutivna naroda. Iz toga smatram da ishod ovih razgovora bi trebao i morao biti izmjene izbornog zakona koji će omogućiti svakom tri konstitutivna naroda da budu predstavljeni po svojim legitimnim političkim predstavnicima, što je u konačnici presudio i Ustavni sud temeljem moje apelacije koje sam predao još 2014. godine. Evo, to je bio razlog zbog čega sam smatrao da u jednom širem pismu upoznam i domaću i međunarodnu javnost sa evolucijom ovih procesa u Bosni i Hercegovini i što ne reći i moju viđenju izlaska iz krize. Zaključuje kako bi se poništavanjem ravnopravnosti konstitutivnih naroda u pitanje doveli mir i opstojnost Bosne i Hercegovine. Bošnjački član predsjedništva Šefik Džaferović kazao je kako iz armije BiH nisu ostale masovne grobnice i logori. Naša Marlena Knezović donosi svjedočenja ljudi koji su bili upravo u takvim logorima i koji su proživjeli torturu upravo od te, kako je Džaferović nazvao, časne vojske. Lijepo se pokloniti žrtvama Vukovara, ali čemu dvostruki kriteriji? Ovo su priče bivših logoraša iz najzloglasnijih logora armije BiH u kojima su Hrvati proživljavali kalvariju. Ušao sam sa 98 kila, izašao sam sa 54. I sad kad vidim tu sliku ne mogu da vjerujem sam sebi da sam to ja. U veoma teške okolnosti su bili svima nama u logoru. Išli smo na kopanje, na maltretiranje, na degenek. Tako da se bilo i ne ponovilo se. Premlačivanja, glad, omalovažavanja, kupljenje čikova, vođenje na prve crte obrane, da se kopa neki rov koji nikad i nikome nije trebao.
često putujem za Mostar i tako kad provodim ovda, bude mi to nekud, da imam igdje obišao bi. Znači, treba 8 mjeseci biti u ovome kazamatu. Ovakve kazamate i zločine bošnjački član predsjedništva Šefik Džaferović negira. Iz armije BiH nisu ostale masovne grobnice i logori. Ta armija je vodila obrambeno-oslobodilački rat, dok su agresorske snage koje su napale BiH učinile sve suprotno. Trebamo biti ponosni na sve što smo uradili u praktično nemogućim uvjetima. Tamo gdje je bila armija BiH, dokle je dopirala legalna vlast legalne vlade Republike BiH, poštovana su ljudska prava svih ljudi, očuvani su svi kulturno-povijesni, vjerski objekti i spomenici. Džaferović je negirao zločine armije BiH povodom obilježavanja osnivanja 4. korpusa armije BiH u Jablanici, i to u mjestu gdje je samo 100 metara od ceremonije bio jedan od najgorih logora za Hrvate. U tom Jablaničkom muzeju bilo je zatočeno više stotina Hrvata, za što postoje i dvije presude suda BiH. U Jablanici, gdje je gospodin Džaferović govorio, je tijekom rata, znači nekih nepunih 12 mjeseci, je bilo zarobljeno oko 900 ljudi. Od toga, dakle, broja je značajan broj bio onih koji su zarobljeni u Grabovici, gdje je ubijeno 32 ljudi. Mogu slobodno reći da je to uz Srebrenicu, ne govoreći, ne uspoređujući brojeve, genocid u pravome smislu, jer nije bilo nikakve, kako bi rekao, niti obrane, niti je bilo naoružanih vojnika. Dakle, tu su bili ljudi iz Doljana, gdje je također počinjen masovni zločin, gdje je ubijeno 40 ljudi. I onda kad čujete takvu izjavu gospodina Džaferovića, zapravo smuči vam se. Ovakvim izjavama postavlja se pitanje je li Džaferović krši Inckov nametnuti zakon o negiranju genocida. Rekao bih da je najveći problem činjenica da se pokušava jedna strana predstaviti potpuno nevinom u proteklom ratu, jedinom žrtvom i zapravo stranom koja je u tome, po znacima navoda, obrambenom ratu imala pravo činiti zločine. Za logor u Jablanici je osuđen zapovjednik toga logora i osuđen je Nihat Bojadžić, koji je bio zamjenik zapovjednika postrojbe za specijalne namjene, koje je uz ostalo počinila i zločine u Trusini, tako da to najbolje demantira riječi gospodina Džaferovića. Unatoč pokušajima negiranja zločina i strahota učinjene nad Hrvatima, službeni podaci kazuju kako je 14.450 Hrvata prošlo kroz logore armije BiH. Takvih logora bilo je 331. Preko 10.000 logoraša su bili civili, dok je armija BiH u logorima imala oko 4.000 pripadnika HVO-a. Dodajmo ovome kako je danas Hrvatska republikanska stranka podnijela tužbu protiv Šefika Džaferovića, a kako saznajemo, tužbe pripremaju i neke od hrvatskih udruga proisteklih iz Domovinskog rata. U našoj zemlji u posljednja 24 sata zabilježen je 721 novi slučaj zaraze koronavirusom od ukupno testiranih 3270 uzoraka. Od posljedica zaraze koronavirusom preminulo je 35 osoba. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljeno je ukupno 2514 uzoraka, od čega je 475 pozitivno na SARS-CoV-2. Novi slučajevi registrirani su u svim županijama u Federaciji, dok je preminula 21 osoba. U COVID bolnici Sveučilišne kliničke bolnice Mostar preminula je žena iz Jablanice, dok je na liječenju trenutačno 85 bolesnika. U Županiji Posavskoj epidemiološka situacija je i dalje nesigurna. Do sada smo imali pozitivni 2313 registrirani slučaj, izliječeni 2122 slučaja, umrli 116, i moram napomenuti da je smrtnost 5,02% na ukupan broj registriranih slučajeva. Aktivnih slučajeva trenutno je 75, od čega u Orašju 52, u Odžaku 17 i u Domaljevcu 6. Prvom dozom cijepljeno 6415 osoba, što je svega 15,87%, a sa dvije doze je cijepljeno 5804 osobe, što je svega 14,36%. Ovo su zaista niske vrijednosti broja cijepljenih i poražavajući podaci, s obzirom da smo u proteklom periodu imali ogromnu količinu cijepiva na raspolaganju i građani su bili u mogućnosti da se cijepe. I sada imamo još uvijek cijepiva, nemamo tako velike količine, imamo raznolike i razni vrsta cijepiva koji su ponudi, međutim nekako građani oklijevaju da se cijepe. U COVID ambulanti Županijske bolnice Orašje dnevno se obavlja do 15 pregleda, a na COVID odjelu trenutačno je smješteno 8 pacijenata, dok je jedna osoba na post-COVID odjelu. Stanje
se kod COVID pacijenata vrlo često i vrlo brzo može promijeniti. Trenutno su pacijenti svi stabilni i, kažem, nemamo ni jednog pacijenta na respiratoru. Jedan je pacijent ozbiljnog stanja, težeg stanja, ostali su stabilnog stanja. U Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 603 laboratorijska uzorka, a SARS-CoV-2 potvrđen je kod 216 osoba, dok je preminulo 19 osoba. U posljednja 24 sata u Brčko distriktu zabilježeno je 30 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a preminula je jedna osoba. U protekla dva dana u Mostaru je održana godišnja konferencija Pravosudnog foruma za Bosnu i Hercegovinu koja je okupila predstavnike Ustavnog suda BiH, Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća i redovnih sudova kako bi razgovarali o harmonizaciji sudske prakse. Snažno pravosuđe temelje svake države, a na svakoj od konferencija Pravosudnog foruma odabere se nova tema, a obrađuju se dva prava koja su u tom trenutku najaktualnija. Ovaj put radi se o zabrani nehumanog ponašanja i mučenja te pravo na obiteljski život. Razlozi između ostalog koje smo uzeli, zašto smo uzeli ova dva prava, jeste što se ona dotiču, kada je u pitanju član 8 i mjera koje pokreće pandemija COVID-19 i zadiranje u ljudska prava sa tog aspekta. Kada je u pitanju članak 3, on je posebno u zadnjih godina nekoliko u fokusu zbog velikih migracija i onda tu imamo, dakle, različita ponašanja prema migrantima i tako dalje. Tema samog foruma je ujednačavanje sudske prakse, koja je jedan neophodan aspekt svakog pravnog sustava, jer dosljedna sudska praksa osigurava pravnu sigurnost za sve građane. Različito postupanje u pojedinačnim predmetima koji su zasnovani na istom ili sličnom činjeničnom stanju dovodi do pravne nesigurnosti i pojedinačno odstupanje od utvrđene prakse može ukazati na propust sistema, na njegovu zloupotrebu i na jednakost u primjeni prava. Ovim forumom šalje se poruka da je rad pravosuđa izuzetno važan kako institucijama, tako i građanima diljem države, naglasio je britanski veleposlanik u BiH Matt Field. Baza sudske prakse objedinjenju sve relevantne dijelove domaće sudske prakse na jednom mjestu i time povećava transparentnost i efikasnost upravljanja predmetima te jača povjerenje javnosti u pravosudni sistem. Dodao je kako postoji nezadovoljstvo pravosudnim sustavom u BiH, ali da postoji volja za napredak. Predsjednik VSTV-a je kazao kako BiH nema vrhovni sud koji bi ujednačio sudsku praksu. Ja ću reći da je kod takvog stanja na koje mi ne možemo uticati, da je VSTV preuzeo inicijativu, da je napravio suradnju između vrhovnih sudova federacije i Vrhovnog suda Republike Srpske, organizovao panele na kojima se ujednačava sudska praksa. Na petoj godišnjoj konferenciji Pravosudnog foruma zaključeno je kako ujednačena sudska praksa osigurava jednakost građana pred zakonom. Nešto više od 100 uzvanica predstavnika vlasti, diplomatskog kora, međunarodnih organizacija te članica udruga poslovnih žena u BiH nazočila je konferenciji pod nazivom Osnažena žena za snažnu zajednicu koja je danas održana u Kiseljaku. Cilj je bio predstaviti barem dio raznolikosti ženskog poduzetništva u našoj zemlji. Zašto je važno održavanje konferencije Osnažene žene za snažnu zajednicu, koja je danas upriličena u Kiseljaku, najbolje će ilustrirati nekoliko podataka. Situacija u Bosni i Hercegovini je takva da smo prema nekim analizama od 114 značajnih kompanija u Bosni i Hercegovini, na čijim čelima su snažne žene, ostvarile svoj izvoz u prošloj godini oko 550 miliona konvertibilnih maraka i negdje oko 250 miliona konvertibilnih maraka dobiti. Nažalost, gledajući druge činjenice koje govore prema određenim istraživanjima, da je svega 1,4% žena direktorice, zakonodavke ili političarke na ključnim mjestima, možemo reći da izuzetno kvalitetno rade svoj posao. Dakle, ostvaruju velike izvozne rezultate, a s druge strane na jako su malom broju državnih mjesta u kojima donose odluke u interesu tog poduzetništva. Svjetski dan poduzetnica koji se obilježava 19. studenoga je prigoda za udruženje, klubove i pojedince reći što misle o toj problematici. Trenutno imamo 6, to je Kiseljak, to je Gračanica, to je Bosanska Krupa, Zavdovići, Žepče, Vogošća, upravo je osnovan prije mjesec dana u Novom Travniku u fazi
osnivanja je najvjerojatnije u Kreševu, Novom Sarajevu, tako da... Gdje nam je tu Hercegovina? Kakvi su tu planovi? Idemo i ka Hercegovini, idemo ka i Hercegovini. U ovom momentu mi u stvari, evo, ne pravimo više sami plan. Znači, prvih šest smo sami napravili. Sada nas, vrlo interesantna situacija, načelnici vuku i traže da to radimo, jer jednostavno i njima treba partner za razvijanje ambijenta za poduzetništvo u njihovim lokalnim zajednicama. Mi smo jučer napravili jednu radnu verziju, odnosno edukaciju za sve voditeljice klubova, poslovnih klubova u općinama iz kojih dolaze, a danas smo pozvali lokalne, federalne i državnu vlast, naravno, da nam se obrate, odnosno da čujemo njihovu stranu i da postavimo pitanja koja nas interesiraju. Uski seljak, općine Žepče i Novi Travnik su u središnjoj Bosni utemeljile klubove poduzetnica. Žena je puno manje u poduzetništvu i mi ohrabrujemo njih u njihovim odlukama kroz određene potpore samozapošljavanja, pogotovo implementiramo puno projekata međunarodnih zajednica koje baš traže da žene ulaze u taj projekat. Da li je to ekonomsko osnaživanje žena u agrobiznisu, da li je to pomoć ženama u otvaranju njihovog biznisa, da li je kroz samo zapošljavanje, uglavnom mi ćemo i uvijek biti na usluzi, pomagati, jednostavno da oni se ohrabre, da donose odluke i da ulaze u poduzetništvo. Znači, ja kao poduzetnica to mogu reći, svaka žena koja aplicira na posao u većini firmi, koliko god se šuti o tome, ima to neko pitanje, ono, kad će djeca, šta će biti, da li vrijedi u ženu ulagat, dok rečemo kad muškarac aplicira na neku poziciju, ta pitanja nisu potrebna i aktualna i poslodavci mislim da taj trend treba malo se prekinuti. Francusko veleposlanstvo u Bosni i Hercegovini snažno podupire inicijativu i aktivnosti Udruženja poslovnih žena u Bosni i Hercegovini. Podržavam žene poduzetnice, ne zato što sam ja žena, već zbog toga što postoji i opći interes. Žene u brojnim segmentima održavaju dobru komunikaciju i ističu vrijednosti koje su važnije od nekih drugih. U sklopu konferencije je upriličena i radionica za predsjednice klubova za potporu poduzetništvu, na kojoj su doznale nešto više o strateškom planiranju i izradi proračuna. Ostajemo još malo u središnjoj Bosni, gdje u spomen na žrtvu hrvatskih branitelja i čast svih majki Srednje Bosne koje su u proteklom ratu izgubile svoje voljene, sutra od Novog Travnika do Viteza udruge proistekle iz Domovinskog rata organiziraju memorialnu utrku. O majkama i njihovoj ulozi u Domovinskom ratu se jako malo govori, a za slobodu hrvatskog puka dale su najmilije, dale su dio sebe, dale su sve, poručuju organizatori prve memorialne utrke koju posvećuju svim majkama Srednje Bosne, koje su u proteklom ratu ostale bez svoje djece, muževa, članova obitelji. Poruka je ta, znači, da se ne zaboravi žrtva, prije svega hrvatskog branitelja na prostor Srednje Bosne, odnosno Herceg Bosne, Bosne i Hercegovine, majke koje su doživle, preživle i danas dan preživljavaju te svoje traume, tragedije, ogromnu žrtvu koju su dali. Nažalost, današnje vrijeme kakvo je, nažalost, to ide u zaborav, ali da se to ne bi desilo, zato i radimo ovo što radimo, da to se ne bi zaboravilo, da bi ipak ostao neki trag, da se zna što su branitelji ovdje, hrvatski branitelji bili, što su proživili, pogotovo na prostoru Središnje Bosne. Utrka kreće iz Novog Travnika u 9 sati preko dijela Travničke općine do Viteza. Planira se posjetiti 10 spomen obilježja i odati počast poginulim braniteljima. A vijenci će biti položeni kod spomen obilježja u Novom Travniku, Prahuljama, Križančevom selu i Osmici u Vitezu. Trči se znači Novi Travnik, Ranković, Bučić, Navić polje, Putićevo, odnosno Prahulje, pravac Nova Bila, Ratna bolnica, Grgino polje, Jardol,
Krševine, Križančevo selo i Vitez ispred spomena Uđira Osmica. Organizatori utrke su općinske i županijske udruge Hrvatskog vijeća obrane, udruga maratonaca, Herojine umiru, Središnje Bosne, koja je u osnutku, a imaju i potporu predstavnika općina. Inicijativa je potekla od prijateljske udruge maratonaca istog naziva i Sisačko-moslovačke županije. Ovo je prva utrka s jasnom porukom, sačuvati uspomenu na žrtvu Domovinskog rata i zahvaliti se svim majkama koje su preživjele tragedije, smrti i nestanak svojih najdražih. Želje je da utrka preraste u tradiciju. Željeli bi da ovdje se uključe djeca, jer ovo planiramo da to bude jedna tradicija, da to ne bude samo u Srednjoj Bosni, nego da to bude širom Bosne i Hercegovine što se tiče hrvatske majke. Utrka nije natjecateljska, prati je kompletno osiguranje i kombi vozila. Pored domaćina sudjeluju i gosti iz Republike Hrvatske. Pokrovitelj događaja je Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Nakon višemjesečne gradnje danas je otvoren novosagrađeni kamp Lipa, koji se od Bihaća nalazi 30 km. Od ranije je poznato kako će ovaj centar imati smještajni kapacitet za oko 1500 migranata. 11 months ago exactly we were standing here over there, same location. Humanitarna kriza je prijetila stotinama migranata, prijetila je katastrofa. Danas smo ovdje i u sredini smo migrantskog Lipa kampa. Ovo je rezultat učinkovite suradnje Ministarstva sigurnosti, lokalnih vlasti Europske unije i to je dokaz da suradnja proizvodi rezultate. Ovo je dobar pokazatelj kako se dijalogom rješava kriza i da ne čestitamo sami sebi, još je puno izazova s kojima se treba suočiti, ali ovo je priča uspjeha. Kako bolje obrazovati mlade o njihovom sveobuhvatnom zdravlju govorilo se danas u Mostaru u organizaciji Federalnog ministarstva obrazovanja, znanosti i populacijskog fonda Ujedinjenih naroda u BiH. Cilj je prezentirati dosadašnja iskustva u provođenju obrazovanja o životnim stilovima i zdravlju mladih u osnovnim školama u Sarajevskoj i Bosansko-Podrinskoj županiji. Kao jedna od mogućnosti, ovi modaliteti su prezentirani članovima resornog ministarstva HNŽ-a i ostalih obrazovnih institucija. Što znači uvesti sveobuhvatno obrazovanje o zdravlju mladih, moglo se čuti kroz iskustva iz prve ruke nekih drugih sredina. Je li to kvalitetna nadogradnja u životu mladih osoba koji su argumenti, odlučit će se u vremenu koje je pred nama. Naime, analizirali smo najnovija istraživanja o zdravlju mladih u Bosni i Hercegovini i oni su pokazali, nažalost, da u našem društvu postoje različite vrste socijalnih patologija, ako to tako mogu reći, da taj mladi čovjek u najranjivijoj dobi, kao što je adolescentna doba, počinje da poseže i za psihoaktivnim supstancama. Često je vrlo agresivan, vrlo nasilan, povećava se broj samoubistava. Također, mladi ljudi su često neaktivni i davanje informacija nije dovoljan generator za promjenu problematičnih stanja mladih ljudi, nego mlade ljude treba ojačati, znači treba im ojačati vještine kako bi oni mogli da se suoče sa svim izazovima koji čekaju u svakodnevnom životu. Pa vidite, nastavni predmet zdravi i životni stilovi u kantonu Sarajevo je prisutan od 2013. godine. Teme koje se izučavaju unutar nastavnog predmeta zdravi životni stilovi doprinose općem psihofizičkom zdravlju i dobrobiti mladih, odnosno naših učenika. To su teme koje su u funkciji inkluzivnosti, empatije, asertivnosti, komunikacijskih vještina i opće dobrobiti mladih ljudi. Populacijski fond UN-a djeluje u skladu s međunarodnim standardima i temu koja je razvijena diljem svijeta podržava i ovdje. Jačanje obrazovnog i zdravstvenog sustava ujedno je jačanje ljudskog kapitala neke države. Crvena jabuka otvorit će ovogodišnji advent u Mostaru, a Mostarci i njihovi gosti će novu godinu dočekati uz grupu Twist i Indiru. Prvi dan ove godine rezerviran je za 2,5 čovjeka i Josipa Palametu. Grad Mostar, ovo će sve koštati 0 maraka. Dakle, advent u Mostaru počinje kao i cijelome svijetu 28.11. Taj dan obilježit ćemo paljenjem prve adventske svijeće i prigodnim koncertom ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepana Kosače.
Par dana poslije, 1.12. otvaramo gastrokutak, a 15.12. kreće zabavni program manifestacije koji ćemo zaključiti dočekom nove godine na otvorenom i after partijem. Gastrokutak i klizalište radit će sve do 9.1. kada zatvaramo manifestaciju u Adventu Mostaru. Iako smo još uvijek u pregovorima sa nekim sponzorima, možemo neke već danas spomenuti, one glavne koji nam nose gotovo cijeli program, to je Aluminij Industries u okviru MT Abraham grupe koji financijski pokriva organizaciju klizališta u Mostaru. Drugi veliki partner i pokrovitelj je Stanić grupa koja organizacijski i financijski podržava i doček nove godine i sve ono što se u okviru programskom dijelu dočeka nove godine događa. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije kao tradicionalni partner. Zaista se odazvalo dosta bendova, dosta umjetnika iz Mostara i regije i skoro su svi prihvaćeni. Znači od 15.12. do 1.1. svaku večer će biti uživo kompletan bend na šetnici. To je do sad, ja mislim da nije nikada bilo, da ćete imati znači, i bubnjar, i basta, i gitarista, i klavijaturist, pjevač, kompletan bend sa velikim radosom od 15.12. do 1.1. U 17. kolu nogometne premijer lige derbi prvenstva odigraće Tuzla City i Mostarski Zrinski. Dvije prvoplasirane ekipe svoj susret odigraće sutra na stadionu Tušanj od 17 sati. Trener Zrinskog Sergej Jakirović želi da njegova momčad nastavi odličan niz i da se dodatno učvrsti na prvoj poziciji. Istinski derbi s obzirom na položaj na tablici. Tuzla City ozbiljna momčad koja, ajmo reći, nas prati ili smo se pratili jedno određeno vrijeme, a sigurno da ima jednu veliku individualnu kvalitetu. Ovo što smo gledali, što znamo mi o njima, oni o nama, stvarno mogu riješiti utakmicu u svakom momentu. Naravno da ćemo morati biti maksimalno koncentrirani, da imamo svoj cilj koji želimo ostvariti i ja se nadam da ćemo pokazati jednu taktičku zrelost prije svega, da se prilagodimo što prije na teren jer smo imali iskustvo sa Slobodom u kupu. I ništa bolje ne očekujem ni sada. Znači, morat ćemo maksimalno biti pragmatični, da ostvarimo ciljeve, znači da izvučemo pozitivan rezultat. A ovog vikenda na rasporedu su utakmice 15. kola u prvoj federalnoj ligi. Ujedno je posljednje kolo jesenskog dijela natjecanja. Ekipe Igmana i Goška borit će se za jesensku titulu. Nakon odigranih 14 kola jedina neporažena ekipa prve federalne lige je Goški iz Gabele. No ni to im nije dovoljno da kolo prije kraja prve polusezone uđu s prve pozicije. Ostvarili su 8 pobjeda i 6 remija, ali Igman iz Konjica osvojio 2 boda više. Mislim da smo radili nešto u ovoj polusezoni što se malo klubova može pohvaliti u našoj ligi. Odigrali smo do sad sve bez poraza. Nalazimo se na drugom mjestu, to o jesenskom prvaku ne ovisi samo nama. Ali sigurno da ćemo dati sve od sebe u zadnju utakmicu da pobjedimo, da prvenstvo, da polusezonu završimo sa stilom, bez poraza i to nam je sada primarni cilj i onda se dalje nastavimo pripremati za drugu polusezonu i ako Bog da ulazak u Premier ligu. No igrače Goška previše ne brine jesenska titula. Uvjereni su da će se do samog kraja boriti za prvo mjesto. Ako se poklope rezultati, a mi dobijemo nedjelju u Simbau, bit ćemo prvi, bit ćemo jeseni prvaci, ali na kraju krajeva mislim da trebamo biti zadovoljni sa učinjenim u dosadašnjem dijelu sezoni. Ipak mi smo jedina ekipa koja nije izgubila utakmicu 14 kola i ako Bog da, nadam se da će tako biti u nedjelju, da ćemo dobiti i da ćemo zajedno s našim navijačima slaviti pobjedu. A u posljednjem kolu Gošku je potrebna domaća pobjeda protiv ekipe Simbau, a da Igmane ostvari pobjedu Goraždu. Klub iz Gabele nalazi se u odličnoj situaciji i dolaskom trenera Bubala i stručnog stožera klub opet ima velike ambicije. Od kad smo mi stigli, neću reći da sam ja zaslužen za sve to, svi smo mi zaslužni prvo od uprave igrača pa tek onda nas i stručnog stožera. Naravno da može, klub ima velike ambicije. Ja kao trener i stručni stožer i igrači svi imaju najveće ambicije. Svi bi željeli da igramo u Premier ligi, nastojaćemo se, potrudit ćemo se do kraja prvenstva da odradimo što je u našoj moći. A pa ako Bog da na ljeto se plasiramo u Premier ligu, neka bude tako. Dvije utakmice koje će odlučiti jesenskog prvaka igraju se u 2 dana. Dvoboj Goražda Igmana igra se u subotu 13:30, a u nedjelju u isto vrijeme Goš dočekuje ekipu Simbau.
Gledali ste Dnevnik. Ostanite dalje uz naš program, slijedi emisija Fokus, a večerašnja tema je 30. godišnjica od osnivanja Herceg Bosne. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.